proizvođača hrvatskih farmi je jedna manifestacija koja bi mogla imati veliki odjek u javnosti. Mislim da ovakve manifestacije vraćaju identitet hrvatskim proizvodima, odnosno proizvodima hrvatskog sela. Znači, čim se počela priča o proizvodima hrvatskog sela, ljudi su se zainteresirali za to. I mislim da je danas gospodin ministar dobro rekao da naši kupci kad kupuju proizvode hrvatskog sela, odnosno da znaju što kupuju. Kupuju domaći proizvod koji je gotovo uvijek kvalitetniji od uvoznih, cijenovno je možda malo viši, ali ono što je rečeno, znači imamo najbolji omjer kvalitete i cijene. I mislim da će ljudi naši pomalo vraćaju domaćim proizvodima, da je prošlo ovo desetljeće ili malo više toga kad se kupovalo, kad smo bili u stvari smetlište Europske unije za loše proizvode. Po iskustvu, već sam korisnik 4 godine toga, poboljšalo mi se ne 100%, 1000% mi se poboljšala prodaja, jer svaki kupac koji vidi uredno zapakovano po PS-u, ko vidi naljepnicu, etiketu izvorno iz Hrvatske, znači da nije med patvoren, da je stvarno domaći med i kvalitetan. A i presretan sam zbog djelatnika ministarstva koji su mi to omogućili. U pola noći nazovem Križevce, Zagreb, pomoć. Cure radnog vremena mi daju savjet, stvarno nemam šta reći, stvarno sam presretan. Lijep pozdrav iz Karlovačke županije, iz prekrasnog grada Karlovca. Mogu vam samo reći, uživajte u doručku s hrvatskih farmi.